у нашем малом vrtu imamo šafran. I to je sav žut, ne samo njegov dragocjeni zlatni tučak, nego i latice. Pa evo što nam je za početak ispričala i nadahnula za skice ove njihove prijateljske pričice pčelica i šafran. Dobar dan, moj šafrane, oslovi draga i nježna pčelica svog tajanstvenog još drijemljivog prijatelja. Za danas imam savršen plan. Čekam da se probudiš, ti moj čudesni šafran. On je čuo, napola se probudio i kaže, a dobro ti jutro pčelice, tebi je dan, a ti si evo probudila moje klice i ja polako sišem sok, doručak i svoje male lukovice. Još samo jedan ovako prekrasan dan i bit ću ti posve rascvjetan. A pčelica sva je sretna, kaže, ne bih se odavdje micala, jer za tebe spremam svoja najnježnija ticala. O, šafraniću, šafraniću, gdje si se skrio? A on uživa u ovom buđenju. Evo, dođi, prijateljice, tu sam. Upravo sam se probudio i rascvjetao. Dođi do mene, željne su te moje latice. Prepoznajem ja tvoja krila. Zar ti si to, ti ona koja si lani ovdje bila? Ona će ganuto. Da, da, tad sam prvi put na cvijet sjela. I baš ti si to bio, ti čiji sam slatki nektar jela. Čekala sam po hladnoj zimi da me u proljeće tvoj cvjetak, tvoj tučak primi. On se nasmije i zagrlje svojim laticama uz sretnih okolnosti splet. Opet ćemo se sresti u ovakvom zagrljaju, ti ista pčelica i ja od mistične lukovice cvijet. I zadovoljno ušutješe, zazuji mala pčelica, a od slatkog nektara napravit će ukusan med. I mislim da je to najljepši slijed za ovu tajanstvenu biljku. Toliko dragocjenu, to je najskuplji začin na svijetu, a tako je mali. Nije veći od pedlja. Od davnina je poznat, još od Mezopotamije prije 5000 godina, a spominje se i u Bibliji. On je simbol mudrosti i bogatstva, ali ne samo materijalnog, jer je jako skup, nego duhovnog. Ta simbolika prati ga kroz svo vrijeme od kad svijet zna za njega, a naziv je dobio od perzijske riječi zafaran, u prijevodu znači budi žut, a to je uvijek asocijacija na sunce. Danas je dan koji je stvoren za djelovanje koje ima i moć koju sebi nosi šafran. Moj je žute boje, inače ima najčešće plavičastih raznih boja. Moj je žut. Imala sam jedan poseban šafran, egzotičan, koje mi je moja sestrica poklonila i dugo su jednogodišnje
cvale prekrasne te latice, no nekako su iščezle. Zašto sam danas primila u ruke tu priču o šafranu i moje pastele zlatne i napravila ovu priču o prijateljstvu pčelice i šafrana, u stvari o toj pobjedi žute sunčane boje, tih prekrasnih tonova koji nastaju iz njihove simbioze. Zato što je, na primjer, taj najskuplji začin i ljekovit, a u stvari na prvom mjestu je čarobnjak koji potiče osjećaj sreće u čovjeku. Konzumacija čaja od šafrana tjera depresiju i stvara jednu sasvim drugu atmosferu. Znači, stvara jednu prekrasnu simfoniju radosti u čovječem mozgu i onda se stvaraju prekrasne slike, prekrasni odnosi, divni naši valovi koji kreću od našega bića, iz našeg malog repetitora koji je negdje sakriven, negdje između dvije polutke, između dvije polutke koje liče na orah, te mali svjetionik, pa onda spustimo se od ajne, od mozga, od tih žljezda, cirkulaciju poboljšava, pa krenimo žilama i on liječi artritis, astmu, jača imunitet, nježan je za bubrege i nježan je za kožu, pomaže gdje god se nađe. Primjena u gastronomiji je itekako cijenjena, kako ne. Ne znam, neću sad istraživati koliko košta šafran, ali više puta se, osim što je cvjetao, našao i u našem, na našem meniju, u našem tanjuru. Specifična žuta boja je jako isplatljiva u stvari, jer je moćna i sa malo se postiže puno. To je ono što bi kazao moj, evo sad je baš u poslu oko krasnih začina, moj kritičar slika kaže: majko, a znam da voliš bajke i da voliš bilinske svjetove i vilinske koji su toliko bogati, toliko toga ima. Ali nekad za nekoga treba napraviti jednostavno, jer nekad je manje više. Ovisi ko je oko gleda i ovisi koje uho ovo sluša. A kogod daje, neka uživa. Šta god daje, da li slika, da li čaj, budi sretan, budi sretna. Zdravi i veseli bili, uživaj i naravno, bok.